Ako nebitno. Skupine, kvalifikacijska runda, prva uh -huh. za Europa Ligu, kreće 11. srpnja. To je mjesec dana prije početka sezone. Postoji šansa da Dinamo izbori plasman u playoff Lige prvaka. To je 20. odnosno 21. kolovoza. 2024. Dakle, to, to je taj tjedan nakon početka da. početka prvenstva. Da. Znači, Dinamo bi krenuo, Dinamo bi imao otprilike mjesec dana duže pripreme. E, duž, duži, odmor. duži, odmor. da. To jest, mjesec dana kasnije bi imao pravo krenuti yep. sa pripremama. Hajduk i Osijek koji su trenutno treći i četvrti, 25. I 7. Da. E, Dinamo, da to je koji si 28. 17. 8. HNL starta, Rijeka 11. 7. Da, Rijeka treba startati u tom slučaju u Europskoj ligi Q1 znači od prve runde i tad će krenut još prvenstvo neće biti, tojest Evropsko prvenstvo još neće biti gotovo kada da, da, Rijeka da. treba treba krenuti i naravno iz te perspektive i kad gledaš ako Dinamo znači dobre su šanse da odmah idu u playoff po trenutnom stanju u, skup, u ovim ligama koje konkuriraju Dinamo će dobit odmah onu financijsku inekciju koju dobivaš od Lige prvaka, jer to je nekakvih 15 milijuna eura i će se kao da si već dio te Lige prvaka, zbog toga ćeš dobiti toliko. Dobit ćeš to što imaš dodatan odmor, dobit ćeš to što imaš nastavak Europske lige, osigurane skupine i ono što je nekako najbitnije za nastavak sezone uz sve te financije i sigurnost koju ćeš dobiti, dobit ćeš potpuno drugačije tempiranje forme ili ono nekako je, kako to se izrazilo, gdje ćeš ti za osmi i deveti mjesec to tempirati kasnije rijeka će već morat u sedmom i osmom mjesecu doći do svog vrhunca i ako gledaš dugoročno nastavak sezone, to bi moglo biti dosta pogubno za rijeku u nastavku te borbe sa Dinamom i čak iz perspektive drugih klubova tako slobodan dinamo u organizaciji za iduću sezonu, mislim da je to onako, već možeš lagano upisati, početi klesati u, u pehar. I sa još većim financijskim uh, da. sredstvima. Da, tako da Znači, a, a da, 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 da sažmem mogu ipak ima benefita biti... E, pa to sam, to sam ja mislio reći, jer uh, najveći benefit, pošto nemaš nagrada, uh, ni, ni, nisam mislio iz tog, nisam mislio u tom smislu kao, naravno da postoji benefit, nego... Ne, pa dobro, Andrija tek sam počeo pričati. Samo isključivo prvo mjesto u HNL-u ti ne donosi ništa. Samo HNL u HNL-u. Sve je u redu. Eto. It's, It's ok. Da. It's ok. Popi malo znači, Ok, donosi ti milijun eura ti donesi, Ne, ne, ne. Evo, da da znači razlika, između toga što dobije prvak i što dobije drugo je samo ona razlika između u TV pravima onaj step od ne znam, Tom... 120-150 tisuća eura. Ko, Mislim da je milijun je. eura i nešto, milijun nešto sitno da je prvo mjesto, drugo tako. je 800 tisuća eura. Tako Do, što... nije toliko, ali... Nebitan, okay. uglavnom nije velika razlika. Imamo još jedno pitanje, evo molim te, pronađi ga, gdje neko pita o europskim evropskim natjecanjima, o tome kako se, kada ide distribucija e, tih sredstava koja se e, zarade dakle na to ću se ja dok ti nađeš pitanja ja ću već početi odgovarati na njega uglavnom uh, aj prvo da završim čekaj sekundu. znači uh, najveći benefit je upravo taj što ideš u kvalifikacije lige prvaka gdje sa prolaskom jednog pretkola ti praktički sa tim kaskadnim padanjem možeš računat na skupine nešto se dogodilo zrinskom prošle godine iz bosne koji je Uh, Bosne i Hercegovine koji je prvi povijesni put ušao od te skupine, znači to je najveći benefit koji imaš, neke nagrade u samom u Hrvatskoj ne postoje dakle s financijske strane uh, drugo, evo molim, taj prošli to pitanje, ja imam spremno za odgovor mislim da je to to samo automini izbaciti cijelo mislim da je to ovo uh, što si samo klikni enter pa uh, Benjamin Muzaferović ako se ne varam, mislim da je to to Možda je bolje pitanje za profesora Globana, ali zna li netko od vas kad se zapravo pare koje klub zaradi od UEFA, od UEFA takmičenja zapravo nađu u proračunima klubova? Odnosno kad klubovi mogu računati na pare koje su zaradili u UEFA takmičenjima od plasmana pola i desetogodišnjeg koeficijenta? Evo, to, Ovaj, to? da, zahvaljujem se i ja profesoru Globanu koji mi je pred jedno dva tjedna poslao UEFA dokument koji izgleda ovako i koji sadrži sve te podatke koje naš uh, uh, benjamin. benjamin želi uh, tu stoje sve ove stvari kako se uh, računaju prihodi od uh, evo na primjer ovo je primjer lige prvaka i sad tu ima svašta nešto i da dođemo do slajda koji zanima našeg benjamina mm. evo ga znači tu je primjer uh, kluba i kako se računa taj prihod po klubovima u uh, zarada. Tako je u sva tri evropska natjecanja. E, I ovdje je znači simulacija tih e, datuma kad se vrše pojedine uplate. Dakle, 20. septembra je prvi dio uplata ovih koje se zarede i po kvalifikacijama i ova dio za ulazak. I onda 22. je, je novi, nova uplata, 21. drugog treća, 21. 3 i tako dalje i tako dalje dakle ovaj, ovakav modalitet vrijedi i za skupine e, europa lige konferencijske lige i ako baš benjamin e, želi može se javiti na naš mail koji ima u opisu videa pa mu možemo ovaj dokument poslati da proučava koliko god želi da s tim da ukratko odgovor je vrlo brzo nakon što se ostvari to da. Ali imaš još jednu drugu stvar, kad imaš poziciju koju imaš Dinamo, ti možeš dobiti novce sad, odeš, prodaš taj dug nekoj banci, digneš kredit na temelju toga. Tako yep. da... Yep. Pa to su mnogi naši klubovi radili sa TV pravima. Da. Uh... to mnogi klubovi van, tako da ne bi bilo samo da su Hrvati u slučaju, u slučaju Riječkog, naslova prvaka, Rijeka bi krenula od druge da, e, Dinamo zbog drugog svog koeficijenta ima Da, a... zato sam ja i rekao da e, Rijeka kao Rijeka kao osvajač naslova prvaka ne bi dobila puno previše, ali Dinamo naravno dobiva zbog klubskog koeficijenta, ne zbog da, ne, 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 bi, ne bi dobili ovaj dio koji Dinamo dobiva tako zbog je. tog uspjeha tako koji je tako. imao, nisu jednostavno dalje, da dalje tijekom sezone kada kreću ali to da rijeka kreće mjesec dana uh, kad još kreću pripreme ovako općenito, koliko prije početka idealno je šest tjedana znači mjesec i pol dana znači rijeka bi trebala <laughs> Ha, za dva tjedna krenut s realno tu će mora doći do nekog... Jer i reprezentacije su i, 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 mnoge stvari su još nakon toga, tako da tu će jednostavno mora doći do, do neke adaptacije svega toga, ali o tom potom. Da, rijeci bi to baš bilo čupavo. Znaš ono, na primjer, ako, ako će Pašalić ići u reprezentaciju, ako će uh, Pjaca ići u reprezentaciju, ako će možda Labrović ići na, na Euro, ti gubiš tri top igrača, Selahi, ako tiđe sa reprezentacijom na Euro, gubiš ultra bitne igrače koji se vraćaju s Eura i onda, čuj, ajde ti, dođi, možeš sutra doći. Ono, imamo kvalifikacije za, za Europa ligu. Biće zanimljivo jako, ali dobro. Ne radiš sutra. Evo, letimo za <laughs>